evropske ili američke ili bilo koje druge administracije, ali u svakom slučaju mi imamo okvir za djelovanje Bosne i Hercegovine, to je naš ustav Bosne i Hercegovine, kad ćemo ga promijeniti, kako ćemo ga promijeniti, kad dobiti dvotrećinsku većinu, to je pitanje vremena, da li će to biti taj naš evropski put, to je ostalo za svima nama, mi danas primarno trebamo, evo, odgovoriti na ovaj prethodni dio, koji je gospodin Plenković odgovorio, stvoriti ambijent da na neki način pokušamo jedno partnerstvo napraviti sa bošnjačkim narodom, promijeniti taj izborni zakon, bar u onom najminimalnijem dijelu koji smo imali na zadnjem sastanku u Sarajevu oko Doma naroda i predsjedništva i da pokušamo napraviti normalan izbor, demokratičan izborni proces i onda dati šansu za kandidatski status, a onda će svakako biti bezbroj uvjeta za reorganizaciju Bosne i Hercegovine. Ako se sjetite naših zaključaka Hrvatskog narodnog sabora i njih sedam, a osobito onih peti, šesti ili sedmi, vrlo jasno govorimo o institucionalnom, teritorijalnom, svakom drugom reorganiziranju Bosne i Hercegovine kao dio evropske zajednice, projekta koji ne može ovako složenog projekta kako danas imamo sa pet razina vlasti dati rezultate kako mi očekujemo. Tako da u tom kontekstu gledam, bit će različitih izjava, pritisaka različitih, kako bi nas na neki način ohrabrili ili na drugi način stavili u kontekst ovih pregovora. Ja se nadam da će se oni desiti, ostalo je vrlo malo vremena ispred nas, dok ima tog vremena treba vjerovati i zbog toga jedno veliko hvala administraciji gospodina Plenkovića, jer bojim se da toga nema, da vjerojatno mi već davno zatvorili ovu priču o izmjenama izbornog zakona i pripremama da se mogu normalno organizirati izbori, jer više smo puta kazali, nema formalno pravnih preduvjeta za organiziranje izbora u Bosni. Gospodin